Izuzetno je jutros bilo svečano na Širokom, pred Širokobriješkom gimnazijom, gdje je svoj današnji, inače prvi posjet Hrvatskoj zajednici Herceg Bosni započeo predsjednik Hrvatske dr. Franjo Tuđman. Predsjednika svih Hrvata ispred Širokobriješke gimnazije pozdravio je profesor Stanko Jurić. Nakon toga predsjednik Tuđman je presjekao svečanu vrpću, čime je na simboličan način otvorio obnovljenu Širokobriješku gimnaziju na daleko poznatu i priznatu kulturnu ustanovu. Poslije obilaska Širokobriješke gimnazije predsjednik Tuđman imao je razgovore sa članovima predsjedništava HDZ-a Bosne i Hercegovine i Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Istakao je kako su se i na jučerašnjem sastanku i Lord Owen i ostali predstavnici svijeta uvjerili koliko Hrvatska podržava suverenitet Bosne i Hercegovine, ali istodobno želi i da Hrvati u njoj budu istinski suveren i jednakopravan narod. Rekao je na kraju, pozivajući na razboritost i odlučnost, da je svijet uvjeren kako bi sankcije protiv Hrvatske bile nepravne. Potom veliki skup, kakav Široki nije zapamtio. Uz himnu Lijepa naša, dopredsjednik HVO-a Predrag Kožul pozdravio je predsjednika Tuđmana u ime više od 10.000 nazočnih ljudi ovog grada i kraja. Skup je potom pozdravio i veleposlanik Hrvatske u Bosni i Hercegovini Zdravko Stančević. Magistar Mate Boban je zahvalio u ime Hrvatske zajednice Herceg Bosne predsjedniku Tuđmanu i istakao odlučnost Hrvata u Bosni i Hercegovini da budu i suveren i konstitutivan narod. Mi u Bosni i Hercegovini imamo svoje pravo na Bosni i Hercegovini i nikada ništa nismo tražili nego pravo, svoje hrvatsko pravo na Bosnu i Hercegovini. Jednako pravo naspram drugoj dvojici. Jednako pravo naspram muslimanima i Srbima. A u toj Bosni i Hercegovini pravo načelo. To smo sve kroz političku opciju Hrvatske demokratske zajednice implementirali, ugradili u Ben-Sovenov plan koji smo i jučer konačno dogovorili sa muslimanima da ga im uspostavimo u mogućim oblicima i u mogućem prostoru. Veliki aplauz upućen je nakon toga ministru Gojku Šušku, čovjeku koji je toliko uradio na obrani cijelog hrvatskog naroda. Šušak je među ostalim kazao: mi smo i previše dali i za ovaj brijeg i za Hercegovinu i na oltar domovine Hrvatske, da biste sad mogli opustiti i ne shvatiti to ozbiljno, da to obavezuje, da su ovo najkritičniji trenuci kad vi ovdje i oni što vas gledaju s crkvenog balkona, koji su nas vodili cijelu ovu povijest, sačuvali Hrvatsku u ovim krajevima, morate odigrati povijesnu ulogu. Mi smo juče u Međugorju dogovorili da je Mostar hrvatska provincija. Mi smo dogovorili da u Srednjoj Bosni, u Travničkoj provinciji stoluje guverner Hrvat. I tako će biti u Bosanskoj Posavini kad dođu bolja vremena, ali će doći. Predsjednik Tuđman je u svom govoru zahvalio ljudima Širokog i cijele Herceg Bosne na svemu što su dali u očuvanju hrvatskog bića i duha, naše opstojnosti od Vukovara do Dubrovnika, od Ravnog do Ravne Posavine, istakao da Hrvati nikada neće više dozvoliti da sa njima neko drugi vlada. Predsjednik Tuđman je potom pozvao na razboritost i odlučnost, istakavši kako je juče dogovoreno da se u Mostaru i Travniku organiziraju provincije sukladno Ben-Sovenovom planu i da će u tim provincijama guverneri biti Hrvati, naravno, i drugi narodi, prije svih muslimani, sudjelovat će proporcionalno u vlasti. U Zenici kao muslimanskoj provinciji naravno bit će obrnuto. Kazao je i da je juče dogovoreno da se na razini Bosne i Hercegovine započne sa organiziranjem privremene vlasti kroz koordinacijsko tijelo u kojem će sa hrvatske strane biti Mate Boban, Franjo Boras, Mila Kmadžić, a sa muslimanski Alija Izetbegović, Fikret Abdić, Eju Ganić. Predsjednik nove privremene vlade također na paritetnoj osnovi bit će, kako je dogovoreno, dr. Jadranko Prlić. Jedan dio muslimanskog vodstva mislio je da se Bosna i Hercegovina može graditi kao unitarna država u kojoj su obećavali do duše građanska prava i građanske slobode, ali hrvatski narod ima dovoljno iskustva sa čitavom bivšom Jugoslavijom, u kome su svim Hrvatima, čitavom hrvatskom narodu obećavali
tobože takva građanska prava i slobode, a to je služilo samo kao zaslon za ugnjetavanje hrvatskog naroda, za režim u kome hrvatskom narodu nije bilo života ni u užoj Hrvatskoj, ni ovdje u Bosni i Hercegovini, zbog čega je morao odlaziti u svijet. Prema tome, Hrvatska je bila zainteresirana za to da se Bosna i Hercegovina, ako želi opstati, uredi tako da hrvatski narod tu ne bude suveren, da na njegovom području nema nikakve druge vlasti do onih hrvatske vlasti. Da hrvatski čovjek ima pravo i na dvojno državljanstvo, da ima pravo i na hrvatsko državljanstvo, jer je to sastavni dio hrvatskog naroda, jer o vašoj opstojnosti ovdje ovisi i opstojnost Hrvatske države. Na kraju svog govora predsjednik Tuđman je još jednom pozvao sve da se razborito, ali i odlučno priđe ostvarivanju Vencovinog plana i kao putu za opstanak Bosne i Hercegovine. Nakon Širokog Brijega predsjednik Tuđman je obišao više herceg-bosanskih općina.